Lijepi pozdrav iz Slagalice sa jednog malo neobičnog mjesta. Točnije nalazimo se kraj mog noćnog ormarića. Evo. Ne bi li vam pokazala jedan od smiješnih detalja s kojima uvijek ispočetka iznenadim neke klijentice, a onda ih zapravo oduševim koliko je improvizacija u organizaciji zapravo genijalno jednostavna, genijalno praktična i vrlo korisna, od velike pomoći u puno različitih varijanti, od kojih vam jednu sada pokazujem, a to je zapravo, možemo ju svrstati u rubriku organizacija sitnica. U ovom slučaju radi se o sitnom nakitu s kojim sam uvijek petljala, znate ono, zapetljani lančići pomiješani sa prstenjem i koje čime. Međutim, evo kako sam tu varijantu riješila, otkrivši da ne samo mi je zgodna za sitnice, nego, samo da to okrenemo, nego je i dimenzija se pokazala savršena za moju ladicu. Dakle, evo, to je najobičniji kalup za led koji ćete dakle staviti u frizer. Međutim, evo ovdje je to u funkciji čuvanja naušnica, prstenja, narukvica, a dimenzije su apsolutno savršene. Dakle, vidite rub jedan, rub drugi. Međutim, naravno, možete čuvati u tome i sitne šrafiće, spajalice, pribadače, pribor dakle za šivanje, bilo što. Bitno je samo opet dva osnovna pravila u organizaciji: jednostavnost, laka dostupnost, po mogućnosti ne neki dodatni trošak. Dakle, prvo potražiti u svom stambenom prostoru da li imate nešto od sličnog pribora ili bilo što drugo što vam može improvizacijom poslužiti kao odlično organizacijsko rješenje. To je sve za ovaj tjedan. Hvala vam što pratite tjedni savjet, pretplatite se na ovaj kanal ako još niste i vidimo se sljedeći tjedan u novom tjednom savjetu. Lijepi pozdrav iz Slagalice!